Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u Dnevnik Osječke televizije. Evo što smo vam za večeras pripremili. Hrvatska i dalje ruši rekorde po broju zaraženih COVID-19. Školarci u Osječko-baranjskoj županiji osim od 1. do 4. osnovne i idući tjedan na online nastavi. Započela kampanja Domaće je naše, čiji je cilj promovirati tradicionalne domaće slavonske i srijemske proizvode te upozoriti na potrebu mijenjanja prehrambenih navika. Osječki UHDDR i ove godine po 19. put organizira hodočašće put Vukovara Noć u oči Dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. Iz dana u dan u Hrvatskoj se ruše rekordi po broju zaraženih COVID-19. U posljednje 24 sata zabilježena su čak 6932 nova slučaja, a preminulo je 36 osoba. Među njima je 9 bilo cijepljeno s 2 doze, a 1 osoba s 1 dozom. Ukupno je od početka pandemije u Hrvatskoj preminulo 9400 osoba. Nacionalni stožer civilne zaštite predstavio je novi set mjera, između ostalih i onu kojom se ograničavaju okupljanja i stupa na snagu sutra. Zabranjuje se okupljanje u zatvorenim prostorima na kojima je prisutno više od 50 osoba, osim ako je riječ o javnom događaju na kojem sudjeluju samo osobe s EU COVID potvrdom. Alarmantna je situacija i u Osječko-baranjskoj županiji po pitanju rasta broja zaraženih COVID-19. U posljednja 24 sata broj zaraženih u odnosu na ukupan broj testiranih osoba premašio je čak 50%. Da je zadnja 24 sata obrađeno 676 uzoraka na području Osječko-baranjske županije i imamo 343 pozitivne osobe, odnosno pozitivna nalaza, što je, evo vidite i sami, dosta veliko povećanje u odnosu čak na jučer, prekjučer i prethodnih dana. Bolnički kapaciteti u Osječko-baranjskoj županiji, posebice u KBC-u Osijek i COVID bolnici u Našicama, pod sve većim su pritiskom. Trenutno je hospitalizirano 109 osoba, 76 u kliničkom bolničkom centru Osijek, 33 osobe u općoj županijskoj bolnici Našice, od kojih su 17 u respiracijskom centru. Nažalost, preminule su 4 osobe, i to jedna iz Belišća, Tenja, Bijelog Brda i Osijeka, u dobi od 64, 66, 75 i 83 godine, a trenutno se nalazi 974 osobe u samoizolaciji na području Osječko-baranjske županije. Županijski stožer donio je odluku o provođenju školske nastave sljedećeg tjedna na svom području, dakle od 8. do 12. studenog. Donijeli smo odluku kao stožer Osječko-baranjske županije da još idući tjedan produžimo nastavu po modelu C za djecu od 5. do 8. razreda i za djecu u srednjim školama, što znači da bi djeca od 1. do 4. razreda školu pohađala po A modelu, znači uživo prisustvom na nastavi. Smatram da je ovo jedna vrlo odgovorna odluka, svjesni smo svi da je djeci mjesto u školi, da je to njihovo prirodno okruženje, međutim ne smijemo zanemariti situaciju u bolnicama i sve veći priljev pacijenata. Sve veći je i teže izdrživ pritisak na zdravstveni sustav Osječko-baranjske županije. Trenutno imamo 76 bolesnika u KBC-u. Svi su to teški bolesnici, oboljeli od COVID-a. Od toga je 17 bolesnika na respiratoru. Evo sad kad sam dolazio ovdje, javili smo da su još 2 bolesnika došla na respirator. Znači trenutna situacija je 19 bolesnika. Velik dio tih bolesnika, zavisi kako koji dan, 75 do 90% su necijepljeni bolesnici. Samo tog podatka vidimo da je cijepljenje zapravo vrlo, vrlo dobra zaštita. KBC Osijek respiracijski je COVID centar za svih 5 istočno-hrvatskih županija, te je njegov kapacitet sada podignut na ukupno 87 respiratora. Jučer smo morali proširiti kapacitete respiracijskog dijela COVID odjela, tog našeg respiracijskog centra, za nekih u ovom trenutku 16 respiratora, a danas će se još proširiti za dodatnih 8. Dakle, mi očekujemo puno težu situaciju nego što je danas u sljedećih 2 tjedna i mislimo da će ova mjera, uz sve ostale mjere, pridonijeti tome da se uspijemo nekako držati na ovoj sada razini. Polako, ali sigurno raste i procijepljenost na području županije. Imamo porast
broja cijepljenih. Doslovno, evo, do sada je cijepljeno, znači, 2., 3. i 4. Da četvrti nije još potpuno uračunat, nismo dobili sve podatke, ali definitivno 2., 3., 11. i dio 4., 11. imamo 1358 osoba evidentirano da su cijepljene. Od tih 1300 i nepunih 60, znači 58 osoba, više od 50%, otprilike 50% je cijepljeno sa prvom dozom. Doslovno 615 imamo osoba koje su dobile prvu dozu. Znači, ostatak se odnosi, 413-14 osoba je na drugu dozu i imamo 330 osoba koje su dobile treću dozu, odnosno booster dozu. Županijski je stožer civilne zaštite najavio kako će od sljedećeg tjedna ponovo proraditi drive-in punkt za cijepljenje koji će biti ponovo kod Osječke dvorane Gradski vrt. Socijalnu samoposlugu u Našicama vodi humanitarna udruga Dar dobrote, koja na širem našičkom području djeluje već više od 8 godina. Unatoč korona krizi, našička socijalna samoposluga uz određene epidemiološke uvjete i dalje nesmetano skrbi za više od 350 članova iz 130 obitelji u socijalnoj potrebi. Ideja o socijalnoj samoposluzi u Našicama sazrela je 2014. godine kod mlade skupine humanitaraca i volontera koji su osjetili potrebu pomoći sa većom broju stanovnika stašičkog područja koji žive na rubu siromaštva. Cijela ideja je potekla nekako iz framaških krugova, s obzirom da nas troje osnivača smo svi u jednom trenutku bili predsjednici Frame, i onda smo zapravo kroz to franjevaštvo imali nekako drugačiji osjećaj prema onima u potrebi, siromasima, a isto tako smo, evo, našim boravkom u Franjevačkom samostanu imali prilike vidjeti koliko je ljudi zaista u potrebi, koliko ljudi dolazi tamo po pomoć. I tako je zapravo krenula priča s tim da želimo dati nešto našem gradu. Unatoč korona krizi i njenim ograničenjima, protekla 2020. bila je zasigurno najuspješnija po aktivnostima i prikupljenim donacijama udruge Dar dobrote. Zaista je korona donijela neke nove izazove na koje se trebalo odgovoriti. U tom smislu su nam onemogućene naše redovite akcije u trgovačkim centrima prikupljanja donacija, međutim tu su se građani angažirali tako da su radno vrijeme socijalne samoposluge donosili donacije ili se javljali nama volonterima, pa smo mi onda otključali socijalnu samoposlugu, zaprimali te donacije izvan radnog vremena. Zatim isto tako su se organizirali ljudi po različitim Viber grupama, Facebook grupama koji su nam donirali proizvode na mjesečnoj bazi. I naravno povećao se broj donacija u 2020. poglavito kroz posredništvo doniranju hrane. Posebno su obimno bile zaprimljene donacije hrane koja je bila pred istekom roka trajanja od strane proizvođača i trgovačkih lanaca. U tom smislu 2020. je bila fantastična. Oko 370 tisuća kuna je bila vrijednost doniranih proizvoda. A evo, nešto ove godine, istina, jest manje, ali moramo uzeti u obzir da je ove godine bilo još drugih izazova na području cijele Republike Hrvatske, tu je potres. Što se tiče aktualne liste korisnika socijalne samoposluge, predsjednik udruge Dar dobrote ističe. Mi imamo oko 130 korisnika, to je 130 obitelji sa oko 350 članova. Djelujemo dakle na području grada Našica, pritom misleći na sam grad i prigradska naselja koja administrativno pripadaju gradu Našicama. I kažem, evo, ono što sam napomenuo isto tako malo prije, zaista je bio značajan priljev korisnika od kad je krenula korona. Rezultat je to isto tako toga što su ljudi ostali bez posla, što nije bilo sezonskih posla. Članovi i volonteri Dara dobrote upravo provode još jedan humanitarno-socijalni projekt pod nazivom Zaželi radost. U projekt smo ušli sa ciljem da zaposlimo 10 teško zapošljivih žena koje su naime volonterke od samog početka u našoj udruzi. Naše volonterke, odnosno zaposlenice, se brinu za 50 korisnika, krajnjih korisnika. Naime, svaka ima u svojoj brizi 5 osoba. To su sve osobe koje su u starijoj životnoj dobi ili su nisu više sposobne same se brinuti za sebe. Pomažemo korisnicima tako da pitamo ih šta im treba od
proizvoda, upisujemo u kartice, vidimo koliko imaju bodova i normalno da ih onda napunimo im košarice, zato što je korona, ne mogu oni sami birati proizvode. Izgleda, malo je teže raditi sad kad je korona, ali organizacija je dobra. Iz udruge Dar dobrote i dalje pozivaju sve ljude dobre volje i mogućnosti da i dalje pomažu onima u socijalno najvećoj potrebi. Kampanja Domaće je naše s porukom Okusi najbolje, čiji je cilj promovirati tradicionalne domaće slavonske i srijemske proizvode te upozoriti na potrebu mijenjanja prehrambenih navika, započela je u Vinkovcima. U okviru kampanje održana je prezentacija Naša bundeva i jabuke su zdrava hrana, na kojoj su vinkovački vrtičarci imali priliku vidjeti najtežu bundevu od 674 kg i najdužu bundevu od 295 cm. Vukovarsko-srijemski agroklaster trenutno okuplja 200 obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Kako bi svi oni opstali, no i dobili pojačanje, sad je pokrenuta i kampanja Domaće je naše s porukom Okusi najbolje. Potičemo domaću proizvodnju, da potičemo i voćarstvo i vinogradarstvo i prehrambene, preradbene kapacitete, da ta zdrava hrana koja je uistinu ovdje najzdravija, ostaje ovdje, da ju ovdje preradimo, da ovdje ponudimo, pogotovo učeći naše najmlađe od vrtićke dobi pa do u svim školama, da mogu na stolovima naći hranu proizvodnje iz ove naše županije. Da promoviramo domaće proizvode, da promoviramo domaće proizvođače i da ih na taj način evo stimuliramo da proizvode i više i da ne odustanu od posla koji nije lagan. A naša misija i kao tvrtke, a evo i svih u okruženju, znači uključujući i mediji, jeste da upravo ističemo stalno, ne samo da su to najbolji proizvodi, najzdraviji proizvodi, nego da se od tih proizvoda može i kvalitetno živjeti. Uz promoviranje tradicionalnih domaćih slavonskih i srijemskih proizvoda, nastoji se upozoriti i na potrebu mijenjanja prehrambenih navika. Mislim da je to put opstanka, da sutra netko od ove djece isto tako ne ide iz ove županije, da se naučimo voliti svoje, cijeniti svoje, kupovati svoje i na taj način će to naše biti i povoljnije kupiti nama ovdje nego negdje dalje. Na taj način ćemo evo pomoći i da se ova demografska slika koja je taka kakva je, pogotovo u našim ruralnim područjima, promijeni, da ljudi nađu tu ekonomsku računicu da rade i da žive od svog rada, ali isto tako da i evo nove generacije koje dolaze vide da nije tako loše živjeti u selu i da ne moramo svi živjeti u gradovima. U okviru kampanje održana je prezentacija Naša bundeva i jabuke su zdrava hrana, na kojoj su vinkovački vrtičarci imali priliku vidjeti najdužu bundevu od 295 cm i najtežu bundevu od 674 kg koja je uzgajana čak 160 dana. Nekad bude manje, nekad više, ovisi koliko je unutra. Nekad bude preklan je bilo 300 i nešto, ali vidim da dovoljno ima, da je dovoljno unutra. Ona je jestiva, što se ovdje sve može spraviti? Juhe, štrudla, pita, jedino nije za pečenje u relni ili vodenaste. Kampanja Domaće naše će trajati godinu dana. Imaćemo tematska događanja, imaćemo događanja vezana uz određene manifestacije, uz određene datume kao što je Svjetski dan hrane, Svjetski dan jabuke i tako dalje. I nastojat ćemo obići što više naših općina i gradova, dakle da svatko u svojoj sredini upravo tu poruku Domaće naše prepozna, da radi na njoj i siguran sam da ćemo u tome kao sugovornike i kao one koji će nam isto tako pomoći pronaći i načelnike i gradonačelnike, ali sve naše sugrađane koji će potrošnjom i kupnjom domaćih proizvoda najbolje i najviše pomoći ovoj akciji. Vukovarsko-srijemski agroklaster trenutno domaće proizvođače promovira i na nacionalnoj razini putem prodaje koja povezuje čak 500 OPG-ova. U poljoprivredno-poduzetničkom inkubatoru u Drenovcima održano je ocjenjivanje pekmeza, džemova i voćnih namaza. Vukovarsko-srijemskoj županiji kao organizatoru 15 proizvođača dostavilo je 40 uzoraka, a ocjenjivani su boja, miris, okusi i konzistencija. Ocjenjivačka komisija odredila po 3 najbolja proizvoda u 3 kategorije, a dok su neki bili vrhunske kvalitete, neki su jednostavno podbacili. Zdenka iz Vrbanje prava je majstorica u spravljanju domaćeg džema, a za svoj proizvod dobila je i prvu nagradu.
tehnologija je ta da ja to sve radim na starinski način. Znači to voće koje mi imamo, ja njega normalno operem, očistim, čak nešto sameljem, a nešto radim štapnim mikserom tako da bude malo ono kao, da nema ni kožica unutra. A tržište je dobro, ne mogu se poželiti za tržište, jer jedan dio dajemo tu inkubator, jedan dio na kućnom pragu i nešto ovako po trgovinama. Proizvodi poput ovog iznimno su traženi na domaćem, no i na stranom tržištu. Dosta je traženo na tržištu, čak i sad zasamo hoće ovi jedni ljudi za Njemačku koji imaju svoje restorane, hoće da od mene kupe to, kao da im se jako to sviđa, taj naš proizvod, zato što je to sve rađeno na starinski način, kuhanje van, ručno, nije ništa ovako i sve se kuha na drva, a ne na plin ili na paru. U kategoriji pekmeza od šljive najbolji rezultat ostvario Alen, mladi proizvođač koji je spojio modernu tehnologiju sa tradicionalnom recepturom. Malo sam moderniji, pošto sam koristio prostor inkubatora. Znači sve je odrađeno ručno, ali u prostoru inkubatora Drenovci. Po nekom starom receptu izgleda je taj recept pokazao se jako, jako dobar. To je voćnjak 50-ak stabala za kućne potrepštine, što bi rekli, rakije malo, i sad smo ove godine prvi puta pekmeza probali napraviti i uspjelo je. To su male količine, 60 kg, a nagunit ćemo sigurno malo više. Na ocjenjivanje džemova, pekmeza i voćnih namaza mogli su se prijaviti svi proizvođači iz područja Vukovarsko-srijemske županije, a u konačnici je dostavljeno ukupno 40 uzoraka od 15 proizvođača. Ocjenjivanje se izvršilo za svaki uzorak pojedinačno i to po određenim svojstvima kao što su boja, miris, okus i konzistencija. Imali smo jako kvalitetnih uzoraka, ali imali smo i uzoraka koji nisu zadovoljavali osnovne parametre kvalitete, kao što je suha tvar, kao što su bitni elementi koje ste naveli u bodovanju, tako da smo morali dosta uzoraka prekategorizirati. To znači da, na primjer, zbog jednog parametra kao što je topljiva suha tvar, ako uzorak nije zadovoljavao određeni broj postotaka, jel, na primjer za standardne uzorke, to je 60% suhe tvari, mi smo morali takav uzorak prebaciti u voćne namaze. Proizvođači džemova, pekmeza i voćnih namaza s područja Vukovarsko-srijemske županije sustavno se educiraju i to ne samo po pitanju proizvodnje, već i novih pravila. Vezano za pravilnik o kvaliteti voćnih džemova, pekmeza, želea i zaslađenog kesten pirea, to je ime pravilnika, jel? Došlo je do određenih promjena vezano za brojčane vrijednosti, tako da pretpostavljam je to razlog malo veće razlike u kvaliteti. Cilj je u biti da dajemo najbolje savjete proizvođačima na terenu kako se trebaju pridržavati, znači, nacionalne regulative, znači zakonodavstvo u Republici Hrvatskoj ponajviše, jer postoje pravilnici, postoje drugi propisi koji definiraju šta je točno pekmez, šta je točno džem. U određenim situacijama pokazalo se da proizvođači nisu upoznati s time i onda mogu doći u situaciju da pogrešno deklariraju svoje proizvode, a to znamo sami, ako pogrešno stavite deklaraciju, to je kažnjivo i upravo to želimo izbjeći sa našim proizvođačima. Zajednički cilj proizvođača džemova, pekmeza i voćnih namaza te poljoprivredno-poduzetničkog inkubatora Drenovci, standardizacija je proizvoda te u konačnici povećanje kvalitete proizvoda kako bi imao što bolji uspjeh na tržištu. Pod nazivom Da se ne zaboravi, točno u ponoć sa 17. na 18. studenog iz Osijeka će po 19. put hodočasnici krenuti put Vukovara. Kako vrijeme odmiče, organizatori Udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata sve više pomlađuje oni koji spajajući hodnjom Osijek i Vukovar odaju počast žrtvama grada heroja. Tako će biti i ove godine. S najavne konferencije za novinare pozvali su sve da im se pridruže, podsjećajući kako se čitavo hodočašće odvija pod velikim mjerama sigurnosti i to ne samo vezano uz pandemiju, već i općenito. 46 km dug put od Osijeka do Vukovara hodočasnici će, kao i uvijek, započeti na zelenom polju ispred prostorija UHDDR-a. 19. je ovo godina kako dragovoljci organiziraju hodočašće Da se ne zaboravi, u koje uključuju sve više i više mladih ljudi. Nema dvojbe, imamo samo vjeru da to može biti svaki puta sve bolje, premda mi ulazimo u neke stanovite godine. Ali poradi te činjenice isto smo tako razmišljali, pa smo unazad par godina uključivali i sad mogu reći slobodno i u nekom kontekstu i do 70-80% kolone, to su mladi ljudi, znači mladež,
naše domovine, kako naše domicilne županije, tako i inih županija Republike Hrvatske, srednjoškolci, čak i osnovci. Ovu ideju odmah u startu još prije 12 godina prihvatili su učenici i djelatnici ugostiteljsko-turističke škole Osijek. Ova kolona mladih ljudi odraz je njihove potrebe da se 30 godina nakon poklone gradu heroju koji zaslužuje svaki oblik poštovanja i pijeteta. Cijelonoćnim koračanjem učenici ukazuju na žrtvu koju je podnio jedan grad i ukazuju na veličinu i na dostojanstvo borbe hrvatskih branitelja. Nakon što je posljednjih godina znalo sudjelovati i do 500 hodočasnika, prošle ih je godine zbog pandemije sudjelovalo 100. Ove godine ograničenja nema, organizatori podsjećaju kako je uz osigurane epidemiološke mjere općenito sigurnost svih na prvome mjestu. Imamo nekoliko postaja, počevši od Nemetina, Klise, na raskrižju Bobote Vere, na kraju Trpinje, kod Blage Zadre, tamo kod Tenka. Svugdje se oni okrepe, odmore, zapale svijeća i nastavljamo dalje. Kolona se kreće uz pratnju policije, ali i hitne pomoći te kombi vozila koje u slučaju odustajanja vraća hodočasnike u Osijek. Mi imamo, predlažemo mladim ljudima da zapale svijeću kod Bijelih križeva. To nam je postala jedna tradicija. Da se sjetimo onih ljudi čiji se još grob ne zna i da kako bi se znak sjećanja na njih zapalili svijeće. Za sve hodočasnike organiziran je autobusni prijevoz za povratak iz Vukovara u Osijek. Na konferenciji za novinare istaknuto je i kako od iduće jubilarne godine hodočašća planiraju neke novine. Mislimo da ovaj projekt, a to je da se ne zaboravi, zahtijeva jednu nadogradnju, jer kao što je rečeno, mladima sad budući pripada nošenje onoga što smo mi do sad nosili na neki drugi način i politički i vojno, da kroz memoriju taj jedan omaž žrtvi Vukovara koja je sasigurno prva točka u hrvatskoj povijesti modernoj, dakle ostaće za 20, 30, 50 godina Vukovar, Bljesak i Oluja. Kolona kreće put Vukovara u ponoć sa 17. na 18. studenoga, a okupljanje je pola sata ranije na Zelenom polju ispred prostorija UHDDR-a. Trener osječkog nogometnog prvoligaša Nenad Bjelica, uz sve uvažavanje suparnika, optimistično najavljuje sutrašnje domaćinstvo Pulskoj Istri u 15. kolu prve HNL. Nakon što su odgodili gostujući susret prethodnog 14. kola protiv Rijeke zbog petorice svojih prvotimaca koji su bili u izolaciji zbog COVID-19, u međuvremenu su se trojica priključila bijelo-plavoj momčadi, u kojoj za susret protiv Istre ipak neće biti ozlijeđenih Vedrana Jugovića, mađarskog reprezentativca Lasla Klein-Hechlera i Mate Miloša, te bolesnog argentinskog napadača Ramona Miereza. Oporavljen je vratar Marko Malenica, koji se vraća u početnu 11-oricu. Osječani će pokušati uzvratiti Istri za nedavni prvenstveni poraz u Puli. Sutrašnji susret nogometaša Osijeka i Istre počinje u 15 sati u gradskom vrtu. I vikend će početi pretežno oblačnim vremenom. Mjesecima će biti kiše ponegdje i obilnije. U gorskim predjelima mogući su susnježica i snijeg. Na kopnju će puhati slab, u gorju umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Jutro će u kopnenoj Hrvatskoj biti svježe s temperaturama zraka između 0 u gorskim i 7 celzijevih u istočnim predjelima. Najviše dnevne temperature kretat će se od 3 do 8 celzijevih stupnjeva. Došli smo do kraja dnevnika, hvala vam lijepa na gledanju i naravno uvijek na kraju stoji poziv da ostanete i dalje uz naš program. Doviđenje!